Dobar dan. Svi mi koji uređujemo Facebook stranice smo se bar jednom u životu zapitali kako promijeniti ime stranice ako ima više od 200 lajkova ili kako spojiti dvije stranice u jednu. Evo sad ću vam pokazati kako to zapravo izgleda. Znači, kao što vidite ovdje, ovo je moja stranica gdje se možete i javiti ako vas bude šta interesiralo oko takvih stvari. Znači, ja imam ovdje 4886 lajkova, pa da pređemo na stvar. Ovako, uzet ćemo si za primjer preimenovanje stranica. Znači, otvorit ćemo ovdje sve stranice koje ja uređujem i idemo na primjer, tako si mi blizu. Kao što vidimo, ta stranica ima 609 lajkova. Odemo ovdje About i Page Info. Ovdje na uređivanje i kao što vidite, znači, ja imam ovdje opciju Request Change. Inače, ta opcija nije standardna pojava kod standardnih korisnika. Sekund. I ovdje imam, znači, opciju I need to change name of my page. Stavimo ovdje kvačicu. A personal public figure. I'd like. Znači, stavim primjer ovdje od opcija ponuđeni. Ne znam. Stavim alternate name. Odabere da teku stavim neko od svojih slika. Bilo kakav dokaz da sam to ja. I ovdje stavim ime stranice kako bi ju ja nazvao. Evo ovako, osvojimo prostor. Ups, pogreška. Aha, ovdje traži, znači, Krog Egmont, malo sledno staviti. Sam obraćao pažnju. Ok, send, i sad bi to trebalo biti to. Da, tu smo poslali zahtjev Facebooku i dobit ćemo odgovor mailom. Kako to izgleda kod preimenovanja stranica? Sad ćemo vidjeti ovdje. Sekund. Se vratim nazad. Idemo na stranicu. Znači, gdje je zahtjev već podnešen i prihvaćen. Na primjer, Avalanche stranica. Stisnem ovdje About. I Page Info. Znači, name je Avalanches, Edit. Ali ovdje dobijemo, znači, obavijest gdje kaže da je novo ime stranice Krogeg i da će se promijeniti 12.3. u 9 sati 15 minuta poslije podne. Znači, takav obavijest vam dođe na vašu Facebook stranicu. Sad, druga stavka koja je bila u pitanju, to je bila, znači, spajanje dviju stranica u jednu. Uzmemo primjer ovu stranicu gdje imamo 43.383 lajka i u nju ćemo spojiti stranicu, primjer, otvorimo stranice, ja da donesem svoje ocjene u Njemačku, znam koliko tu ima lajkova, znači tu imamo 15.797 lajkova. Te dvije stranice ćemo sada spojiti, to jest ovu stranicu ćemo staviti u stranicu Agroburze. Kako to izgleda? To izgleda, znači, ovako. Uzmem stranicu, ovu 43.000 lajkova, stisnem ovdje i spojim ju, gdje smo rekli, ja da donesem svoje ocjene u Njemačku i stisnem Send. Evo ga. Znači, to je sada prihvaćeno. Your request is being processed. Kako to izgleda vamo? Čekajte, evo, ja to je ta stranica, sve ocjene ovdje, stisnem like i dobijete obavijest. In the next few weeks, znači u nekoliko par tjedana, stranica će postati dio od Agroburza HR, gdje će biti spojena i prebačena u tu stranicu dotičnu. Znači, stisnemo ovdje na Agroburza HR i to je, znači, ta stranica. Znači, za sve informacije možete mi se javiti na moju stranicu u inbox, ovdje gdje sam vam pokazao na samom početku.
to je ova stranica ovdje. I ja vam mogu pomoći oko takvih stvari. Naravno, sve se možemo dogovoriti. Eto, lijep pozdrav.